čemu je trenutno stvari da kažu pravo. Dakle, upravo je u tijeku ročište radi izraživanja istražnog zatvora, međutim, mislim da će to biti gotovo nekakvi sat vremena, a odluka je prilično izvjesna kakva će biti u ovom trenutku, dakle, ne treba biti sa strane obrane neprimjereno optimističan ili više nego jasno da će istražni zatvor biti određen, te će se budućnici zapravo odlučivati o bitnim stvarima, dakle, o tome koliko je osnovana sumnja i kako dokaza to još. Tek nakon toga ćemo moći raspravljati o tome da li će neko biti u istražnom zatvoru. Radi se o ozbiljnoj inkriminaciji, radi krijumčarenja većih količina kokaina iz Južne Amerike, međutim sve se skupa temelji na nekakvim transkriptima razgovora koji su vođeni preko posebnih kriptiranih telefona, tako da tek treba vidjeti o čemu se zapravo radi, koliko je to zakonito i koja je kvaliteta zapravo tih dokaza i da li ono što se sada tvrdi od strane USKOK-a proizlazi doista iz onoga što piše u tim navodnim transkriptima. Dakle, to će trajati jednu ozbiljnu višemjesečnu analizu da bi se tek nakon toga moglo govoriti o tome što stoji, a što nije.